raditi. Kao mirovnjakinje i feministkinje posebno podržavamo srodne mirovne inicijative i napore u Ukrajini, Rusiji i diljem svijeta. Od vlade i predsjednika Republike Hrvatske, nadležnih tijela Europske unije, UN-a, kao i međunarodnih tijela zaduženih za sigurnost i suradnju zahtijevamo. Trenutno prekidanje rata, ubijanja i ratnih razaranja. Demilitarizaciju društva i ozbiljne diplomatske napore u pokretanju pregovora i mirovnog procesa. Otputovale u drugi rat. Mostove treba opet i kolodvore od temelja. U dronjcima će biti rukavi od zasukavanja. Netko s metlom u rukama još spominje kako je bilo. Netko sluša, kimajući neotkinutom glavom. Ali već u njihovoj blizini počinju motati oni kojima je to dosadno. Oni vas bacaju, vi se uprašili,